Samo ja. Evo, dobar dan vam svima. Jače. Evo danas, kao što ste mogli vidjeti iz našeg priopćenja, imamo 77 novo oboljelih u Splitsko-dalmatinskoj županiji plus dvije osobe koji su strani državljani. Od ovih 77, odnosno 79 novo oboljelih, 12 osoba iz kontakata i kao što ste mogli vidjeti iz priopćenja, imamo grupiranje određenim područjima, što znači da imamo u Makarskoj povećan broj oboljelih, u gradu Splitu i Imotski i Imotsko područje, odnosno okolna mjesta, pa tako u Imotskom kraju imamo 13, u Makarskoj 21, u Splitu 25. Analizirajući podatke vidimo da je više od pola mlađe životne dobi, povezano je sa boravkom na zajedničkim druženjima, bili to noćni klubovi ili nekakva obilježavanja rođendana i slično. Tako da imamo evo najnovije podatke, jučer smo isto imali sa jednog rođendana, danas opet imamo sa rođendana i ovi boravci u zatvorenim prostorima u noćnim klubovima. Međutim, što je vrlo važno naglasiti, da kod oboljelih ovih mladih počeli su nam se pojavljivati oboljeli iz njihovih kućanstava, pa tako imamo i oboljelu baku, imamo oboljelu majku, tako da evo, krenulo je sada i u tom smjeru, pa se nadam da sada sa ovim novim mjerama i naravno sa našim pojačanim oprezom i ponašanjem koje je dato u epidemiološkim okvirima, da će se ova brojka zaustaviti, jer uistinu treba se zaustaviti, jer sada već vidimo da nam raste taj broj novo oboljelih svakim danom. To je za sada. Recite, evo, možete postaviti pitanje. Pretpostavljam da nema, jer ste govorili po gradovima. Ima li među tima oboljelima danas i jučer, ili dana možda nekoga iz Sinja koji je bio pričao na situaciji? Za sada još iz Sinja nemamo, međutim još je ovo prerano. Alka je bila prije manje od 6-7 dana, odnosno u nedjelju je bila, znači tek možemo očekivati za jednu desetak dana do 14 dana ako se budu pojavljivali. Evo, nadajmo se, vjerujemo da neće, ali evo sad ide i hodočašće, onda i nakon hodočašća moramo razmišljati o tome i nije to samo hodočašće u Sinj, imamo hodočašće i u druge naša mjesta, znamo da smo Dalmacija inače veliki štovatelj Gospe, tako da ćemo sigurno imati po određenim mjestima veća okupljanja, pa upozorenje evo svim hodočasnicima, molim vas, vodite računa o ponašanju, budite udaljeni od drugih ljudi, budite udaljeni na misama i budite samo blizu svojih ukućana, a ne ostalih osoba. Stalno naglašavamo da je potrebno 4 kvadratna metra oko nas da bi bili donekli sigurni i molim vas, ponesite sa sobom maske, bez obzira što ste na otvorenom, ako vidite da vam se neko približava, stavite masku. Ovo kliničko stanje, ovi novooboljelih, vidimo da je veliki broj novooboljelih posljednjih dana, ipak je ta brojka hospitaliziranih relativno mala, je li to razlog da su to ipak mlađi ljudi, jesu li ti simptomi manje izraženi nego ima par mjeseci? Točno, evo, dobro postavljeno pitanje, znači to su mlađe dobne skupine, za njih znamo da oni prolaze sa blažim simptomima i uistinu nemamo nekih većih simptoma, međutim sad se bojimo kada ovi stariji počinju oboljevati, da tu ne bi bilo nekih većih simptoma, jer znamo da kod starijih dobnih skupina to ide često sa lošijom kliničkom slikom. Koliko je turista zaraženo? Pa turista, evo nisam za danas pripremila točan broj, ali prateći sada situaciju, sigurno imamo za sada 20-ak zaraženih turista, znate da imamo i u karanteni, imamo neke koji su ostali u svojim smještajima jer su sami tamo u smještaju, tako da što se tiče epidemiološke situacije i oni su pod kontrolom, međutim morate znati da turisti se nama ne prijavljuju ako nemaju veće simptome bolesti, odnosno ako se ne zabrinu za svoje zdravlje. Tako da mi ne znamo koliko ima turista u našoj županiji koji su zaraženi, ali znate da imamo veliki broj turista koji je došao i vidite po svim izvješćima da smo mi dovoljno i dobro bukirani. Pa evo, i to je jedan poziv i domaćima i turistima da se čuvamo i šteta je da izgubimo ovu turističku sezonu i
da ljudi ne uživaju u ovom našem moru, jer mi smo do sada imali izvrsnu epidemiološku situaciju i zato nam i jesu turisti došli. Nadamo se da ćemo i ovo iskontrolirati. Mi smo poduzeli sve mjere, u istinu smatramo da to sada, bez obzira na ovaj broj novooboljelih, držimo pod kontrolu, ali moramo stati. Evo, ovo je trenutak kada u istinu moramo stati, kada se moramo početi ponašati odgovorno. Evo, gostitelji negoduju, kažu da je sad špica sezone, da su počeli stvarno raditi. Kakav je apel njim? Pa ja vjerujem da gostitelji negoduju, međutim mi uvijek moramo gledati korist i štetu. Procijenjeno je da uistinu moramo sada poduzeti malo oštrije mjere, ali evo, ja moram reći da ugostitelji koji imaju restorane pa i u kafićima, da se ipak pridržavaju te mjere i nemamo nekih podataka, odnosno uopće nemamo podatak da se netko u nekom restoranu zarazio, a evo, oni vam borave i po kafićima, ali nemamo nigdje žarište u nijednom takvom objektu da smo povezali to žarište, pa evo, ja pozivam ugostitelje da i dalje provode mjere koje provode, ali prije svega svi mi možemo provoditi mjere, ali je važan pojedinac kako će se ponašati. Je li ovo najgori dan po broju oboljelih naše županije se čeka? Pa je, evo, ovo je danas jedan od najgorih dana, ali nadamo se da ćemo danas ostati na ovome. Ali moram i reći, evo, nisam rekla na početku, mi smo imali 420 testiranja. Ako vi pratite izvješća ostalih stožera, vidjet ćete da oni imaju u pola manje testiranja, neki 10 puta manje testiranja, neki 20 puta manje testiranja. Znači, mi ogromni broj ljudi testiramo upravo da bi zadržali situaciju pod kontrolom, s obzirom da imamo ogroman priljev ljudi koji dolaze, nisu samo naši strani turisti, nego i domaći turista, i znate da i kod nas puno ljudi boravi u drugim mjestima, žive i rade i da su se sada preko ljeta vratili svojim obiteljima, tako da evo, mi smo pojačano uistinu testiramo. Koliko vam se ljudi dnevno javi za privatno testiranje? Imate neki broj? Pa za privatno testiranje možda od ovih 420, negdje oko 20% ljudi, ali morate znati, samo privatno testirane ljudi sa simptomima se ne javljaju, oni svi dobivaju uputnicu, svi mogu preko svog obiteljskog liječnika, svi mogu preko epidemiologa, znači na testiranje se nama uglavnom javljaju ljudi koji idu negdje na put pa moraju imati test, ili naši pomorci koji se ukrcavaju na brodove i moraju imati nalaz. Tako da privatno testiranje pojedinaca vezano za simptome bolesti nemamo. Hvala. Pa evo, naravno, mi ćemo to sve u suradnji našeg stožera i nacionalnog stožera vidjeti o razvoju situacije. Evo, samo ova mjera da smo skratili vrijeme boravka u noćnim klubovima. Vidjet ćemo, ne možemo ništa sada unaprijed govoriti. Iz dana u dan sami vidite da se mjere popuštaju, pojačavaju. Sad ćemo kroz ovih 10 dana vidjeti šta nam je ova mjera donijela. Pa nadam se da će donijeti to da će se smanjiti broj oboljelih. Hvala.